Predstavnici tvrtke Exim Intertrading Bank Corporation iz Amerike danas su se sastali s Osječko-baranjskim županom kako bi ga upoznali s planovima ulaganja na području Osječko-baranjske županije. Kako su istaknuli, bave se metalskom industrijom, a imaju namjeru zaposliti i veći broj djelatnika. Župan Vladimir Šišlagić upoznao je današnje poslovne goste iz Amerike o mogućnostima koje nude u Osječko-baranjskoj županiji, a to su među ostalim i poslovne zone kao i slobodna zona Osijek, s čim ih je radom upoznao i njen direktor Željko Mandić. Ja sam im dao ukratko sliku, presjek, što to može grad Osijek, a grad Osijek može puno i sa svojim sveučilištem i sa gospodarskim zonama i sa kadrovima postojećim koje ima. Naglasio sam da je Osječko-baranjska županija spremna omogućiti određene poticaje kako bi se osigurala ulaganja, osigurale velike investicije i naravno sa time otvaranje novih radnih mjesta. Our intent is to invest in this region so that... Namjera nam je ulagati u ovu regiju tako da možemo zaposliti ljude koji ovdje žive. Istražuje mogućnosti, a među njima i metalna industrija i protupožarna zaštita. Kako su istaknuli gosti iz Amerike, na našem području izrađivali bi dio strojeva za proizvodnju limarije u građevinarstvu, automatizirane građevinske skele i opremu, kao i novo patentiranu protupožarnu zaštitu koja je znatno učinkovitija od one koja se trenutačno koristi. Nakon prvog sastanka sa županom obišli su slobodnu zonu i ostale osječke poslovne zone kako bi vidjeli stanje na terenu, ali i dogovorili nove sastanke na kojima će se moći konkretnije razgovarati o poslovnoj suradnji i ulaganjima u Osječko-baranjsku županiju.